Dobroveče, dragi gledatelji. Evo nas u još jednoj predizbornoj emisiji. Večeras imaćemo dobrih gostiju i još boljih gostiju. Našoj gosti večeras će biti ovako. Gospodin Beljak Krešo iz HSS-a, dobro vam večer. Jozo Tolić iz koalicije koju nositelj liste koje je Ljubo Jurčić, da ne mogu nikako popamtiti tih nekoliko stranaka. Jozo, dobro večer i vama. Dobro večer, dobro večer, dragi gledatelji. Nakon Kreše i Joze dolaze gospodin Lazar Grujić i Milivoj Špika, potom Damir Gašparović koji ide na izbore sa neovisnom listom i Borko Šamija iz Nove Hrvatske, kod nas se uvijek predstavljaju i manjine, pa će nam se pridružiti gospoda Mio Šajtoš i Toti Dedić, ali evo, ajmo mi krenuti s našim prvim gostima. Evo, dragi ljudi, pričali smo o ovome kako kampanja izgleda u medijima. Kako kampanja izgleda na terenu? Evo, u samom smo finišu, pa evo, Krešo, vi ste prvi put kod nas, pa da krenemo s vama. Kako vam se čini? Vi ste Hrvatska seljačka stranka, imaju prognoze dobre i manje dobre, ankete jedne kažu ovako, jedne kažu onako, ali evo, kako vam izgleda kampanja? Pa ja moram reći da je ova kampanja ove godine najkraća od svih, što znamo svi zajedno, tako da je po mnogo čemu specifična, ona službena kampanja, inače kampanja sama kao takva traje već više mjeseci, tako da se već polagano osjeća i zamor. Što se tiče, kako ste vi rekli, dobrih i loših prognoza, po mom mišljenju za HSS jedina dobra prognoza bila da budemo prvi i najjači u Hrvatskoj. To se svakako na ovim izborima neće dogoditi, ali ja sam duboko uvjeren da je HSS iskonska hrvatska stranka i da je to stranka koja ima budućnost i da će vrlo, vrlo skoro ponovo doći vrijeme da ta stranka koja je jedina uz HDZ je u povijesti Hrvatskoj dobila plebiscitarnu podršku hrvatskog naroda, da se ponovo vrati na mjesto koje pripada. Vi ste u 7. izbornoj jedinici, je li tako? Inače ste gradonačelnik grada Samobora. Pa evo, koliko se preklapaju lokalno i ono što se kaže globalno, odnosno koliko se lokalno sa parlamentarnim poklapa u ovim izborima? Ono što je specifično za HSS možda više nego za bilo koju drugu stranku je da su naši rezultati na lokalnoj razini, odnosno na lokalnim izborima, više struko bolji, odnosno veći nego je to slučaj na parlamentarnoj razini, odnosno za parlamentarne izbore. Tako smo mi u Samoboru izašli sami na izbore, pobijedili praktički sve ostale stranke, bili smo prvi, u drugom krugu smo napravili također koaliciju koja nije specifična za HSS na državnoj razini, tako smo mi u koaliciji sa SDP-om i HNS-om i moram reći da ove protekle 2,5 godine to funkcionira jako, jako dobro na zadovoljstvo i HSS-a, onda sigurno i naših koalicijskih partnera. Nikakva predizborna kampanja za parlamentarne izbore, dakle do sada, a još su 2 dana pa neće niti do kraja, nije poremetila naše odnose, dakle surađujemo dobro, normalno i tako će biti sigurno i u budućnosti, bez obzira na rezultate parlamentarnih izbora, ali ono što se, dakle, svi skupa nadamo i što se borimo međusobno za naklonost naših birača u Samoboru, s time da u Samoboru nema nikakvih prljavština i da se borimo za to da Samobor nakon 14 godina napokon dobije saborskog zastupnika. Ipak smo mi sredina od gotovo 40.000 stanovnika. Ponavljamo još jedan put, od 1997. niti jedan Samoborac nije zastupao interese grada Samobora i općenito u Hrvatskom saboru, za razliku od nekih drugih puno manjih sredina koje redovito imaju svoje zastupnike. Tako da, bez obzira na stranačke podjele koje su kao i svugdje u Hrvatskoj prisutne i u Samoboru, mislim da je u Samoboru jedna viša razina svijesti i kod čelnika svih političkih opcija i da se svi zajedno nadamo da će barem jedan, ako ne i više, Samoboraca bez obzira na političke stranke završiti u Saboru. Da. Jozo, vi ste prvi na listi BUZ-a, PGS-a i HRS-a. Nositelj svih lista je profesor Ljubo Jurčić. Pa evo, kako vama izgleda kampanja ovo do sad što je bilo?
Pa ja moram biti iskren, ja sam se vratio 2000. u Hrvatsku, bio sam 15 godina u Švicarskoj i ovih 11 godina kako pratim našu politiku i pratim napretak Hrvatske države, vidim iz dana u dan da tonemo, da nam je sve teže, da je socijalna kriza sve veća i veća. A jučer smo baš u drugoj izbornoj, ja i gospodin Ljubo Jurčić obišli 6 gradova, razgovarali sa našim građanima i bojim se. Ja mislim da se još nisu osvijestili. Mi moramo definitivno napraviti promjenu u vlasti, promjenu ljudi, promjenu intelektualaca, promjenu, moramo pokušati Hrvatsku državu ponovno staviti na noge. Mi vidimo gdje jesmo, ljudi vide kako žive, a još se nisu osvijestili. Ja se bojim nedjelje iz razloga što, počevši od mene, pa svih ostalih, ni nam je dobro. Ja ne bih želio, imam 3 djece, kao i svi Hrvati, da nam se dogodi Grčka. Ne bih želio da nam se dogodi Italija i Španjolska. Znači, ima još poteza, samo moramo razmisliti koga izabrati da Hrvatsku vratimo tamo gdje treba biti. Da. Pitanje za obojicu. Šta preovladava u ovom u kampanji? Da li socijalno-financijski moment ili ovaj moment ono, ideološki, ne znam, nacionalni? Šta preovladava? To je pitanje za obojicu, pa evo Krešo. Pa nažalost prevladavaju problemi koji ne bi se trebali uopće spominjati u kampanji. Ono što je pravi problem naše države niko ne govori. Ja bih se složio sa kolegom Tolićem i mislim da su potrebne velike promjene. Nažalost ja ne vidim jednostavno iz koje strane bi te promjene u ovom trenutku došle. Tek će neki sljedeći izbori iznjediti prave promjene. Ono što je pravi problem države je da je naša država ima stanovnika nešto manje, nešto ili tu otprilike kao jedan Berlin, a da su nam prirodni potencijali daleko, daleko iznad toga i da mi imamo sve predispozicije da živimo kao jedna visoko razvijena europska država. A zašto tome nije, zašto to nije slučaj? Nije slučaj jednostavno zbog toga jer se od šume ne vidi drvo u cjelokupnoj našoj političkoj ponudi. Ne treba biti previše mudar i ne treba imati nekakve planove ili nekakve velike parole koje se pružaju svim biračima u izbornoj kampanji. Potrebno je državu decentralizirati, demokratizirati, potrebno je srediti biračke spiskove kao što vidimo danas. Potrebno je promijeniti zakon, promijeniti izborne zakone na način da dođemo do direktne demokracije, odnosno da saborski zastupnici ne budu više ovisni isključivo o svojim stranačkim šefovima nego o izbornoj bazi. Imati otvorene liste. Da, naravno, treba da ljudi znaju ko ih zastupa. Mislim, ja ne znam ko je moj zastupnik u Saboru. Pa naravno, kad imate takve izborne jedinice koje su uskrojene prije više od 10 godina na način da od njih 10 u 8 ima jedna stranka isključivo većinu, to je bio inače politički nalog. Ja ne razumijem zašto između 2000 i 2003. to nije promijenjeno. No tu smo gdje jesmo, sigurno ne možemo naprijed dok je država toliko centralizirana, nego jedini put uspjeha naše države je decentralizacija, stotinjak sredina, stotinjak lokalnih stručnjaka, lokalnih političara koji će imati viziju kako svoja područja, dakle svoje sredine razvijati, a na taj način će se razvijati svako i država. Ne postoji danas niti u bilo kojoj stranci, niti će postojati osoba koja može iz jednog centra dirigirati cijelom državu, smo mi vrlo specifična država. Reći ću samo jedan primjer, da ne uzimam previše vremena kolegi. Dok se državnom imovinom bude upravljalo iz jednog centra, bilo to fond za privatizaciju ili ova nova agencija koja se zove Audio, do tada ćemo imati praktički u svakom mjestu, u svakom gradu, u svakom selu, uz našu obalu jedno zapušteno odmaralište već 20 godina ili stari vojni objekt koji stoji neiskorišten. A da se to da lokalnoj upravi na upravljanje, siguran sam da bi, ako ne u jednom mandatu, onda sigurno u drugom mandatu lokalni čelnik to stavio u funkciju. Od toga ne bi imala koristi samo lokalna zajednica, nego onda cijela država. Mi smo država koja leži na novcima, da se tako izrazim. Kod nas novac raste na asfaltu, samo ga jednostavno niko ne zna ili ne želi pokupiti. Pogledajte samo koliko turista je bilo ove godine i prošle godine, svake godine kod nas. Pa pogledajte zaradu od turizma koju imamo mi, a koju imamo primjerice Slovenija ili Austrija koji imaju sređene sustave. Mislim da svi pričaju o drastičnim rezovima, bolnim rezovima. Mislim, ja sam mišljenja da nam rezovi gotovo uopće ne trebaju, nego nam treba red. Red i jedna logična europska moderna podjela države. Jozo, šta je po vama okosnica? Šta je ono
mi vidimo šta se nameće od strane nekih političkih stranaka koje su najglasnije, a šta je ono što dolazi iz naroda, šta narod najviše traži, pita? Pa iz naroda, traži, evo, pita. Moj problem, osobni problem, to radim čitav život, to najviše volim i želio bi pomoć Hrvatskoj državi. Ja nisam ovdje samo da idem u Sabor, da sjedim i da mi je lijepo. Nego sam htio pomoć Hrvatskoj državi, htio sam pomoć hrvatskom narodu, a htio sam pomoć na socijalnoj razini. Ako znamo, to stalno ponavljam iz godine u godinu, da imamo 80.000 oboljeli od Alzheimerove bolesti koji su trebali jučer biti smješteni. Ako znamo da u gradu Zagrebu imamo 13.500 umirovljenika na listi čekanja za domove umirovljenika, a ništa se ne događa, a sve stranke imaju istu opciju, predizbornu opciju, svi obećavaju domove, vrtiće, škole. 20 godina se u Zagrebu nije izgradio nijedan dom umirovljenika. A tu rješavamo dva ključna problema. Smještaj starijih i nemoćnih i otvaranje novih radnih mjesta. Meni, da ove naše banke koje su bave se lihvarskim poslom i udaraju nam kamate koje mi ne možemo izdržati, a država treba živjeti na malom i srednjem poduzetništvu, bez toga nećemo opstati. Znači, kamate moraju ići dole, 3-4%, da bi mi mogli početi normalno funkcionirati, otvarati nova radna mjesta. Zamislite sada da ja smjestim 80.000 Alzheimera, otvaram automatski 40.000 novih radnih mjesta. Mi sad imamo momentalno 300.000 nezaposlenih. To je 1/5. Dajte mi priliku, dajte mi povoljne uvjete, ja ne želim ništa gratis, ništa besplatno. Evo što gospodin Beljak kaže, koliko vojarni stoji napušteno, koliko hrvatskih objekata stoji napušteno, a ljudi čekaju i umiru u svojim domovima nemoćni, sa otvorenim ranama i nema im ko pomoći. Znači, kompletan sustav, odvajanje Ministarstva zdravstva od socijalne skrbi, to treba hitno napraviti. Ustroj novi hitni pomoći, ukidanje liste čekanja. Sramotno je u današnjem vremenu da čovjek dođe u ambulantu i čeka 10 sati na pregled. To se nigdje ne događa. Ja sam prošao čitavu Europu. Znači, nemamo ustrojeno zdravstvo. Evo, kao što je rekao gospodin Beljak, imamo novaca, imamo sredstava, ali nisu raspoređeni tamo gdje bi trebali biti. I tu moramo napraviti reorganizaciju pod hitno. Da. Vidjeli ste što se događa. Prije tjedan dana se objavi da je 300 milijuna potrošeno u godinu dana na lažna bolovanja. Na bolovanja, a od toga 50% lažna. Znači, 150 milijuna nam je otišlo negdje, nemamo kontrolu. Niko se ne pita gdje su ti novci. Nestali novci, a za tih 150 milijuna smo mogli uzeti 10 aparata za magnetnu rezonancu i podijeliti po svim gradovima u Hrvatskoj. Da ne bude lista čekanja 6 mjeseci, nego da svaki građanin ima pravo na vrijeme izvršiti pregled, za to je živio. Da. Krešo, gdje vi vidite, gdje je HSS, odnosno vi vidite mogućnost otvaranja radnih mjesta i zapošljavanja? Evo, Jozo je govorio o medicini, ako hoćete i o smještaju oboljelih od Alzheimerove bolesti i starih i nemoćnih, ali evo, ako se želite nadovezati, možete, ali evo, pitanje gdje vi vidite, gdje bi to se moglo reći, ljudi, bit će posla u toj ono, grani, pa se evo možete zaposliti. Ja moram reći, kad je kolega Tolić spominjao naše banke, nema naših, nažalost, nema naših banaka. Mi ne moramo biti previše mudri pa znati da su vodeće svjetske grane industrije u ovom trenutku industrija nafte, industrija lijekova, banke, industrija hrane. Sve te strateške grane Hrvatska imala i to vrlo, vrlo razvijene od banaka, da se ne vraćamo na način koji su privatizirane, do INE koja je bila regionalni igrač, Plive koja je bila regionalni igrač i Hrvatskog telekoma. Zaboravio sam reći ono što je najbitnije, najprofitabilnije danas u svijetu, to su svakako telekomunikacije, odnosno internet, mobitel i to.
Sve je to proteklih 20 godina otišlo u vlasništvo stranih kompanija ili stranih država, Deutsche Telekom je državna firma. Ne može mi niko uvjeriti da smo to morali napraviti jer nisu napravili ni Francuzi ni Njemci, tako da mogu jedino konstatirati da se u proteklih 20 godina vodila antihrvatska politika. Bez obzira na busanja o prsa, bez obzira na današnje poruke koje gledamo u kampanji o domoljubnim stavovima pojedinih ili većine stranaka, gotovo ni jedna od njih koja je bila u poziciji u vlasti u zadnjih 20 godina, jednostavno to nije pokazala na djelu. Kada govorimo o budućnosti i o radnim mjestima, vrlo je teško prognozirati što napraviti u jednom kratkom periodu. Mi kao Hrvatska, kao država, mora najprije napraviti strategiju koju također zadnjih 20 godina nema. Prema strategiji razvoja treba prvo poraditi na obrazovnom sustavu da se stvore kadrovi kakve želimo imati, ali ne sutra, nego za 5 ili 10 godina dok završi proces obrazovanja kadrova. Trebamo znati što želimo za 10 godina, jer bilo kakva improvizacija i priče o otvaranju radnih mjesta na brzinu jednostavno ne stoji i to su jednostavno floskule koje ne mogu stajati, nitko ozbiljan ne može uopće pričati o tome. Ono što je kod nas najveći problem, da imamo vrlo negativan omjer između zaposlenih i ljudi koji žive na državnom proračunu, od umirovljenika, ratnih vojnih invalida do svih onih koji rade u državnim službama. Taj omjer je oko 1:1, samo da kažem da Njemci imaju omjer oko 1:4 i to je kod njih jako, jako veliki problem, svakodnevno govore o tome. Kažu da bi trebalo biti barem 1:6, dakle 6 ljudi koji rade za jednoga. Kod nas je 1:1 i to je na duge staze, na kratke staze jednostavno neodrživo. Morat će se nešto promijeniti, što točno bez strategije, bez da se skupe ljudi, bez da se napravi konsenzus svih stranaka, svih relevantnih stranaka u državi, to jednostavno neće ići i bez obzira ko u nedjelju osvoji vlast, ukoliko to ne napravi, jednostavno Hrvatska će nastaviti ići u ovom smjeru kojem, nažalost, ide protiv. Jozo, iz ovako vašeg iskustva, što će se dalje događati sa umirovljenicima, odnosno s ljudima kojima je potrebna skrb 24 sata i smještaj u domove, bilo da, za stalno, bilo u dnevnim, bilo zbog bolesti. Evo, gospon Beljak. I evo, da. Što je sa hospicijima? Gospon Beljak sad kaže, nećemo moći brzo otvarati radna mjesta. A ja upravo njemu nudim da idemo u javno-privatno partnerstvo u Samoboru, ulažemo i za 6 mjeseci otvaramo 50 novih radnih mjesta. Samo jedno otvoreno radno mjesto je pozitiva za mirovinski fond. A kud idu sredstva od mirovinskog fonda umirovljenicima? Jel' tako? Da. Znači, nemamo što čekati. Krešo je protukandidat. Svaki čas, gospodine Doliću, protekle 2,5 godine imao sam vjerojatno 20 i više ponuda za javno-privatno partnerstvo. Kad je trebalo doći do realizacije, onda se iz nekakvih čudnih razloga, naravno, ja sam kao gradonačelnik i mi kao grad Samobor smo se uvijek htjeli zaštititi na neki način interese grada, a kad je došlo do te zaštite, odnosno do nekakvih bankovnih garancija ili nečeg sličnog, onda su svi ti poslovi propadali, ali ako gospodin Tolić ima želju, već sutra ujutro se možemo dogovoriti kod mene u uredu i porazgovarati o svim ovim mogućnostima. Da, ja se slažem. Sigurno bi takvi projekti otvorili nova radna mjesta, ali to nisu nova radna mjesta u onome što je u Hrvatskoj najpotrebnije, a to je proizvodnja. To su opet uslužne djelatnosti kojih treba i svaka čast. Sada govorimo o problemu umirovljenika, u problemu neravnopravnog položaja onih koji rade i onih koji su na proračunu, ali moram reći da sam zaboravio napomenuti što je još možda veći problem kojeg također u ovoj kampanji niko ne spominje, a to je kako će ta slika izgledati za 10 godina. Mi naime imamo demografsku situaciju koja je ravna katastrofi, a svake sljedeće godine i svaki sljedeće desetljeće će ta katastrofa biti još puno, puno gora. Sve će više biti starih ljudi, sve će više biti umirovljenika, a sve manje onih koji rade, koji su uopće potencijalna radna snaga u privredi. Uz najbolju volju, ako se na demografskoj slici ništa ne promijeni, ako tu ne poradimo na obnovi, dogodit će nam se, naravno ako ne propadnemo u međuvremenu, dogodit će nam se to da ćemo imati jaki pritisak imigranata, odnosno da ćemo morati uvažiti radnu snagu, a kako smo zemlja koja baš i nije ili u skoro vrijeme neće biti jako popularna među stranim imigrantima, onda će nam doći ono najgore što se nudi.
ono najgore što se nudi. Da, ono... A kako smo i na toleranciji u proteklih 20 godina jako malo radili sa našim mladima prije svega i možemo reći da što se tiče tolerancije da smo vrlo, vrlo netolerantno društvo, onda možete misliti kako će problemi biti kad nam dođu Kinezi, Indijci, Afrikanci, Arapi. A dobro, kad je već kod toga istaknuta predstavnica vaše stranke, okosnicu, ja od nje nisam čula ništa drugo, najviše se moglo od nje čut o homoseksualcima i o njihovim brakovima. Mislim, kao da je to... Pa ako smijem, ja mislim da je to umjetno stvorena tema, naravno da je to pitanje koje je potpuno irelevantno. Kako se netko, kako novinari znaju okrenuti cijelu priču i iz konteksta izvući neke stvari. Ja sam uvjeren da je gospođica Petir govorila o puno stvari, o puno dobrih ideja i da je možda jedna rečenica koja je bila spomenuta u tome je bila zanimljiva nažalost novinarima, pa je onda izvučeno iz konteksta, pa je to predstavljeno kao najbitnije pitanje kojim se HSS bavi. Naravno da to uopće nije pitanje, naravno da je homoseksualnih osoba bilo i biti će i naravno da to nije problem koji bilo ko može riješiti ili zatvoriti oči pred tim. Mi smo konzervativna tradicionalna stranka i prema tome ćemo se ponašati i ponašamo se na jedan normalan način, tolerantan način, ali isto tako, kao što sam govorio, bitan nam je demografska obnova, a demografske obnove nema bez jake obitelji, bez jakog nukleusa hrvatskog društva i tu trebaju stranke kao što je HSS uz pomoć crkve, naravno, poraditi na tome, jer jedino zdrava obitelj može biti produktivna obitelj, a u suprotno nas čeka ovo o čemu sam malo prije rekao, čeka nas invazija ljudi koji će useljavati u Hrvatsku. Jozo, dijelite ovo mišljenje? Dijelim. I mi se borimo za zdravu obitelj, zdravu hrvatsku obitelj. I zaštitu, da. Za domaću proizvodnju, za otvaranje novih radnih mjesta, sve ono što je momentalno, što nemamo, što nam izumire. A moramo poraditi na tom, sigurno. Da. Krajnje je vrijeme. Evo, imate vremena ovako svaki od vas po nekoliko minuta da se obrati svojim biračima, da kažete šta je program, šta nudite, ako zaokruže vas, zbog čega bi neko trebao doći na izbor i reći ja hoću u 7. izbornoj jedinici ili bilo gdje i reći ja hoću da zaokružim HSS. Mogu ja prvi? Pa ajte vi prvi pa će... Puno je razloga, ali eto, ja ću pokušati u nekoliko rečenica reći zašto ja mislim da bi ljudi trebali zaokružiti listu broj 12 i HSS. Jedan je lokal patriotskog razloga, ono što sam već rekao, dakle 14 godine Samobor nema saborskog zastupnika, sada ima priliku da ga dobije. Drugi razlog je što su, također o tome sam govorio, što su mnoge stranke koje sebe prikazuju kao demokršćanske to samo u imenu ili pokušavaju izgraditi takav imidž, dok je jedino HSS iskonska hrvatska demokršćanska stranka. Jedino HSS se nikad nije ogriješio hrvatski narod. Možemo se vratiti i 100 godina unatrag kako hoćete. Jedini HSS ima svog vođu, svog osnivača koji je dao život za hrvatsku državu, dok su svi ostali ili bježali sa zlatom ili prodavali hrvatski narod ili prodavali hrvatsku državu na sve moguće načine. Jedini HSS je taj koji je čuvao hrvatske interese. Možda je jedino naša greška što smo protekle 4 godine bili na vlasti tihi partner koji je radio, koji je bio izuzetno korektan i podržavao, znate i sami protekle 4 godine kako su se stvari događale. HSS nije imao na umu svoje stolice, nije imao na umu da se sruši vlada pa da se ide na izbor, nego je imao na umu da se završe neke stvari bez koje... Pa evo sad je, jučer smo vidjeli da je gospođa Dalić vrlo oštro progovorila o... Pa upravo zbog toga je progovorila. Zato jer su jedna i druga velika, pod navodnicima, opcija koje se danas nude, izašli iz iste škole. Mi svi vrlo dobro znamo i hrvatski građani znaju da je to Kumrovečka škola. I oni jedni drugima ne predstavljaju opasnost, oni se mogu zamijeniti na vlasti. Jedina prava, realna opasnost od većih stranaka je upravo taj HSS koji jedini nema iskon u Kumrovcu za razliku od ostalih takozvanih velikih. Dovoljno je pročešljati biografije svih tih političara na listama i Kukuriku koaliciji HDZ-a, pa ćete vidjeti da su to oni isti protiv kojih je hrvatski narod plebiscitarno glasao 1990. godine. Dakle, nije se glasalo niti protiv Srba, niti za nežnu veliku Hrvatsku, nego se glasalo protiv komunizma koji je 45 godina tlačio hrvatski narod. Nažalost, onda su se ti svi isti ljudi
koji su bili sve samo ne Hrvati, sve samo ne Hrvati, jer se sjećamo ja i vi kako je to izgledalo od 1989. Razmilili su se po svim strankama i onda su tamo vježbali demokraciju dok je ostatak hrvatskog naroda ili krvario na ratištima ili radio u tvornicama isto tako za te naše ratnike. Dakle, sudjelovao je aktivno u ratu. Njihovi sinovi nisu bili u ratu, na nijednom terenu njihovi sinovi nisu pogibali, njihove kuće nisu zapaljene. Otišli su sve stranke i naravna stvar, to vi novinari jako dobro znate kad ovakve emisije završe, da. Nakon njihovih svih svađa vrlo se lijepo izgrle iz ljube i odu zajedno negdje na piće. Da. Jozo. Dragi birači, koalicija Ljube Jurčića, Blok umirovljenika zajedno, Primorsko-goranski savez, Hrvatska radnička stranka ima kvalitetan program, većina od vas je čula za taj program. To je jedini program koji u ovom trenutku može pomoći da vam bude bolje. Za gospodina doktora Ljubu Jurčića znate svi koliko je jak ekonomski. Kad je god gorilo kod bilo koje vlade do danas, uvijek su ga pozvali da im pomogne. A mi, Blok umirovljenika zajedno, ćemo uložiti sav trud i snagu da vam pomognemo na socijalnoj razini. A ta socijalna razina će biti naša borba za povećanje mirovina, za rast mirovina sukladno hrvatskim plaćama, za smještaj starijih i nemoćnih osoba, sukladno tom otvaranje novih radnih mjesta, za ukidanje lista čekanja, za rekonstrukciju Ministarstva zdravstva i za raspodjelu novaca da svak u Hrvatskoj bude isti pred zakonom. To vam moram reći iz razloga što dobro znamo da danas postoji 25% umirovljenika koji su sufinancirani od strane države za smještaj u domove, a ostatak umirovljenika mora tražiti, tragati za sredstvima da bi platio smještaj u privatnim domovima. Ako pričamo da svi trebamo biti jednaki pred zakonom, onda ćemo taj zakon mijenjati i donijeti da dobijete svi ista prava. Podržite listu broj 8. U nedjelju budite svjesni, glasajte za sebe, a mi ćemo vas podržati. Hvala vam. Da. Ostalo je, evo, na samom smo kraju razgovora. Vezano za Europsku uniju, kakav je vaš stav? Treba li se na referendumu glasati za ulazak u Europsku uniju ili za neulazak? I da li se Europskoj uniji, jesmo li previše popustili u ovim pristupnim pregovorima? Majmo ovaj zvonko, pa onda... Kad govorimo o Europskoj uniji, mogli bi dugo razgovarati. Nažalost, mi imamo zadnjih 10 godina isključivu intenciju, odnosno sva hrvatska politika od 2000. godine i od smrti pokojnog predsjednika Tuđmana, praktički je usmjerena na jedan jedini cilj, a to je ulazak u Europsku uniju. Sve drugo u ovom trenutku, kad 10 godina Hrvatska daje praktički sve, od naših generala pa do resursa koje smo morali dati, do svih onih sramotnih ugovora koje smo morali potpisivati, do toga da smo morali šutiti i Sloveniji i Srbiji i tako dalje i tako dalje. Sve zbog višeg interesa, to je ulazak u NATO i Europsku uniju. Sad smo jednostavno u situaciji da alternative nema. Dakle, mi jednostavno nemamo alternative i moramo ući u Europsku uniju i svakako sve ostalo bi bila katastrofa i sve ostalo bi bilo vraćanje negdje na početak priče, odnosno vraćanje na Balkan od kojeg svi toliko želimo pobjeći. Ono što je problem, što su sve države u zadnjih 100 godina u kojima je Hrvatska bila propale, tako da ne znam da li ćemo mi uopće dočekati Europsku uniju i 2013. da li će ta Europska unija uopće opstati. Ako će i opstati, imamo iskustva i sa Austro-Ugarskom i sa Jugoslavijom, tako da nema razloga da Europska unija bude izuzetak što se tiče Hrvatske. Da, Jozo. Vi ste radili u Europskoj uniji, donijeli ste iskustva svoja koja ste primijenili ovdje, vi i vaša supruga u svom poslu, pa evo kakav je, kakav je stav stranke? Što se tiče naše koalicije, nemamo ništa protiv ulaza u Europsku uniju, to su nam susjedi, možemo stvariti jako dobru suradnju. Bog daj da ta suradnja bude
s naše strane izvozna prema njima, da što više proizvedemo svog proizvoda i trebamo zaštiti svoje prirodne i nacionalne bogatstva, vodu, rude, zemlju. Zemlja je najveće bogatstvo. Znači moramo imati normalan stav prema... Da, normalan stav. Još i ostalo. Da, ali kako je krenulo ono neki... Mene uvijek zaprepaštiti. Ja sam uvijek zaprepaštena kad odem u Baranju, ko je to ustupio za jednu kunu, mislim, ali dobro, to je neka druga tema. Ono. Evo, danas je stigao dopis iz Brisela da moramo prije potpisivanja predpristupnog moramo riješiti brodogradilišta. A to je onda do 9. Znači to je za 12 dana. Mi smo krivi sami za naša brodogradilišta. Jedno vrijeme smo bili 4. u svijetu. Ti kooperanti, nije samo brodogradilišta, kooperanti koji izvoze svoje materijale da bi se uopće brod zagradio, isto loše stoje. Znači sve te, kad pogledamo kompletan sustav, nije dobro funkcionirao. Naši brodovi trebaju i danas isto tako biti prepoznatljivi u svijetu. Mi smo mali. Mi ne trebamo proizvoditi za sebe. Mi trebamo školovati stručne ljude, graditi vrhunske brodove, izvoziti diljem svijeta. Kad nam ne daju. Kad nam ne daju. I mi kažemo dobro, vi nam ne date. Moramo mi zauzeti svoj stav. Ne možemo mi samo klimati glavom. Još sam jednu stvar htio reći. Ovo što je rekao gospodin Tolić. Ja ne znam nijednog političara nakon Franje Tuđmana koji je rekao ne bilo kome. Nek svi i vi i svi naši vaši gledatelji razmisle da li je netko u zadnjih 10 godina bilo kome, susjedima Europske unije ili bilo kome izvana rekao ne. Mi trebamo političara koji zna reći ne, koji zna imati svoje stajalište, a to vam je u ovoj konstelaciji snaga vrlo teško. Kad smo kod brodogradilišta, izračunato je da je toliko država uložila u restrukturiranje brodogradilišta da su te novce isplatili radnicima, da su radnici mogli imati prosječnu plaću 7000 kuna i biti proteklih 15 godina doma. Znači sve ono što su radnici napravili, a nešto su za 15 godina napravili, sve to negdje nestalo. I to je još jedna, nažalost, žalosna hrvatska priča. Da. Gospodo, hvala vam. Vidimo se, ima još jedna emisija sutra, vidimo se i u sutrašnjoj emisiji izbornoj. Vi, dragi gledatelji, evo čuli ste šta su ljudi rekli, pa vi razmislite. Dakle, gospodin Krešo Beljak iz HSS-a, 7. izborna jedinica, ali tako? Lista broj 12. Jozo Tolić, koalicija nekoliko stranaka, ali nositelji liste Ljubo Jurčić, 2. izborna jedinica. Broj 8. Lista broj 8, pa evo, čuli ste šta su ljudi govorili, a čućete i naše naredne goste, pa će vam, nadam se, biti lakše donijeti odluku. Pogledajmo jedan blok reklama, pa idemo dalje s emisijom.